Ma dai, možete! Ma Bože moj, dragi! Sportski pozdrav, dragi sportski prijatelji, prije svega vama koji ste nam došli iz Križevaca, karate i rukometni klub KTC Križevci, naši prijatelji i pridruženi članovi, naravno, ovog sportskog zbora, kažemo tako. Dobar dan, poštovani gledatelji, i vama. 523. emisija i ono što je vrlo važno kazati, polako se zahuktava svjetsko prvenstvo u Rusiji. Tako je. Lijep pozdrav tebi, Ante. Lijep pozdrav vama. Sigurno ste se zaželjeli i nas i najbolje sportske emisije. Kao što je Ante rekao, slijedi nam veliki nogometni spektakl. A dok mi radimo ovdje u studiju, dio ekipe je gore u Liverpoolu koji isto radi, pa ćete netom prije utakmice imati i same izvještaje. A da mi ne duljimo... Ja bih samo jednu stvar iskoristio. Ušli malo jesmo, ovako je euforično, ali to je čisto zato što sport nosi u sebi puno emocije i energije, odnosno adrenalina, ali isto tako i onih životnih priča. Nekako smo prosljedna dva tjedna bili sretni što to nismo morali govoriti, ali sad opet, evo, nažalost, moramo kazati, odnosno izraziti saučešće. Kolegica Tatjana Krajač sa Nove TV, politička novinarka, dakle, jedna od najboljih koje je Hrvatska sigurno u ovom trenutku imala, preminula je u 39. godini života u ime cijele programske ekipe Sporta nedjeljom, iskreno saučešće, cijelo obitelj Krajač i naravno obitelji Nove TV. Sada ide head i vraćamo se u studio. Zahuktava se priča oko svjetskog nogometnog prvenstva, kreće akcija u pravom smislu, a to onda znači i da Sport nedjeljom ubacuje u višu brzinu. Imamo Liverpool, imamo sve od vatrenih, a studijsku analizu odradit će dva mlada trenerska lava. Dejan Klaforić osvojuje sve s Legijom iz Varšave, a Zoran Zekić radi velike stvari u Osijeku. A sada pazite, pričat ćemo još o veslačkoj braći Lončarić koji su pokorili Europu u dvojcu bez, metropolistima Juga, hrvatskim atletskim nadama Zagreb Uliksa, karate u Križevcima, rukometašima Zagreba, napose Voriju braći Valčić, Bočan je osoba sa invaliditetom, dio naše rukometne ženske reprezentacije koja se je plasirala na Eurosmotru, bit će s nama u studiju. Samo jedna stvar, ostanite s nama jer nagrađujemo najvjernije. Bajna, nagrada sjajna. U KTC supermarketima uživaj u ponudi. Osvoji brojne nagrade. Osvoji Mercedes. KTC. Gotov. A sad je vrijeme za mene. Dorina. Trajno. Sigurno, diskretno, zlato, vječni novac, plemenit. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu di 70 solnića, a ja bi tako htio da to budem ja. Ja. Goks automat klubovima, diljem Zagreba. Okušajte sreću u Goks automat klubovima. Otkrite Super 5 novih razloga za dolazak u Lidl. Lidlovih Super 5 XXL proizvoda. Svježa svinska leđa s kostima XXL, 25,99 kuna po kilogramu. Meki sir u salamuri XXL, 59,99 kuna. Zreli čedar XXL, 44,99 kuna. Kremasti sladoled XXL, 5 plus 3 gratis, 21,49 kuna. I svjetlo pivo, 6 plus 2 gratis, 35,94 kuna. Lidl, više za vas. Jedinstveni okusi, blagotvorno djelovanje višnje maraske odavno su na svjetskom glasu. Zato svoje nasade toga ploda u maraski smatramo pravim bogatstvom. Bogatstvom koje svakoga dana već 65 godina dijelimo s vama. Amarena, bogatstvo višnje maraske. Reci zbogom drugim fiksnim uslugama. Prenesi fiksne usluge u VIP. Poveži ih sa svojom mobilnom tarifom. Te gledaj 120 TV programa i surfaj na 70 megabita u sekundi za samo 214 kuna mjesečno. Sve je u tvojim rukama. VIP. Posjetite Semark. VIP prodajna mjesta.
Došlo je vrijeme novih lidera. Oni ne vjeruju u snagu, već u snagu stvaranja. Oni predvode i ne ostavljaju nikoga. Tražiš probleme? Ne. Samo talent. Nova insignija. German Technology for Everyone. Opel. Budućnost pripada svima. Doživite insigniju. Rezervirajte probnu vožnju na opel.hr. Palma Travel vas vodi u Rusiju. Izravni čarter letovi iz Zagreba. Hrvatska Nigerija 16.6. Kaljiningrad. Hrvatska Argentina 19.6. do 21.6. Nižni Novogorod. Putujte s Palmom i podržimo skupa naše vatrene. Dobrodošli nazad, dragi gledatelji, u 523. emisiju Sporta nedjeljom. Počeli smo emisiju u nekakvom tužnom tonu, pa moramo izjaviti veliko saučešće putem cijele ekipe Sporta nedjeljom. Preminula je tragično naša draga, cijenjena profesorica iz plivanja sa Kineziološkog fakulteta, Nada Grčić-Zupčević. Da, i ovo je dobra intervencija s svoje strane, jer ovo je bila moja pogreška. Profesorica Nada Grčić-Zupčević je bila meni profesorica na Kineziološkom fakultetu. Saučešće, naravno, ime cijele programske ekipe. Naš tjednik Max, koji držimo u rukama, posvećen isključivo svjetskom nogometnom prvenstvu. Ima tu još zanimljivih nekakvih detalja vezanih za rukomet, za izbor za Miss Sporta, koji naravno i Sport nedjeljom prati, ali da mi skratimo priču. Imamo sjajne goste, vidjeli ste u Hedu. Možemo kazati da su to kako treneri, tako i osobe, pobjednici. Jedan je odradio sjajnu priču u Varšavskoj legi. Odradio je duplu krunu, posebno nam je bilo drago jer hrvatska kolonija tamo je brojna. A jedan je već tradicija polako u hrvatskom nogometnom, pod hrvatskim nogometnim nebom. Trener nogometnog kluba Osijek, Zoran Zekić, koji zaista plijeni pažnjom svojim radom u Osijeku, maksimalna podrška ljudi iz kluba prema njemu, a to je zalog vjerojatno da ćemo vrlo brzo Osijeka vidjeti tamo gdje ja stalno forsiram, ali Zoran Zekić nekako neće priznat. Dame i gospodo, sada jedan veliki pljesak u studiju ulazi Zoran Zekić i Dan Klaburić. Prijatelj, ljudi, dobrodošao. Ajmo, ajde, Dejan. Može. Dobrodošao, prijatelj. Tebi se svidilo tamo, izvolite sjest, gospodo moja. Vidim da ti se svidilo nešto tamo iza. Ima dobro, a? Izgubio si se u našim studijima. Pa da, Sport nedjeljom, imamo studije 7, 8, 9 i dok se mi snađemo, tako i nama bilo. Gospodo, hvala vam lijepa na dolasku. Zorane, ti jesi onako već polako domaćin u Sportu nedjeljom i to nam iznimno drago jer od prvog dana, ma i tvoje igračke, ali i trenerske karijere smo uz tebe, ali Dejana, nekako smo tražili ipak da, po Poljskoj u zadnje vrijeme da nam dvije rečenice kaže o onome što se događa u legiji. Iskreno, zaista čestitke na hrvatskoj koloniji koja je odradila sjajnu priču u Poljskoj. Tražit će se, Bog me, ne samo karta više, nego i trener više vidim ja u Poljskoj. Bilo je sjajno. Hvala lijepo. Čestitke prije svega zaslužuju naši igrači. Ne samo naša hrvatska kolonija, nego i Poljaci i drugi stranci koji su u klubu. Moj stožer koji sam radio i proveo to vrijeme. I svi ostali treneri koji su tokom sezone radili sa prvim timom. Naravno, igrači su najzaslužniji i pokazali su stvarno veliki, veliki, snažan karakter da su uspjeli to sve izgurati do kraja na takvom, pod tolikim pritiskom. Jasno. Imamo pitanja, malo ćemo se još u nastavku zadržati na Varšavskoj legiji, jer to je, nije samo običan klub, to je najveći poljski klub. Vidjet ćete malo kako oni to sve skupa rade. Puno toga bi mi mogli naučiti ovdje u Hrvatskoj. Ne mislimo samo na sportski segment, nego i marketinški i medijski, ali u Osijeku se već godinama stvara jedna lijepa priča, jedan mladi tim ljudi na čelu sa predsjednikom Meštrovićem u upravnom dijelu, Alenom Petrovićem, da ne bi nekog zaboravila, ali Zoran Zekić svojim stručnim stožerom radi sjajne stvari na terenu. Zorane, još jedna sezona iza Osijeka, vjerujem da si se
polako odmorio, još ćeš malo napuniti baterije, a onda kreće lagano nova avantura. Dobro si rekao da je mlada ekipa. Ja kad sam došao bio sam mlad, sad sam već malo posjedio. Ne znam je li to zbog igara moje momčad ili jednostavno tako vrijeme zahtjeva. Evo, sezona je za nas dosta ovako čudna, turbulentna. Godinu dana praktički bez pauze. Sjajan početak, Evropa i snova. Malo nam je falo da uđemo u tu grupu. Posle toga smo se mučili sa svojim problemima, sa stabilnošću, sa ponavljanjem dobrih stvari, ali sve u svemu mislim da je to prihvatljivo i nije ništa iznenađujuće. Tako da imamo još uvijek dosta svojih nekakvih problema. Danas ćemo uspjeti dobiti 2-3 igrača na ovim pozicijama koje treba da budemo puno ozbiljnije konkurentni prije svega u Hrvatskoj nogometnoj ligi. A ovo sve što u Europi napravimo opet će biti bonus i danas će opet biti ispred nas jedna lijepa europska priča. Možemo li sad kad smo dotaknuli tu rečenicu, što to treba Osijek u ovom trenutku? Pa nama se pokazalo kroz ove dvije sezone što nam fali. Fali nam jedan centralni vezni igrač, znači jedan vođa, jedan, tako mogu reći, usmjerivač prostora i prema naprijed. Spielmacher ili Niko Kovač? Pa dobro, normalno da ne smije biti baš lopata, ali jedan frajer koji će držati poziciju, koji će dati to i našim mladim igračima zaista jednu sigurnost iza leđa da mogu više ići prema naprijed, jer to nam zaista fali. Fali nam to i u otvaranju igre i u pozicionalnoj igri. Imamo puno pitanja, ali naravno da ćemo se malo osvrnuti i na poštovani gledatelji i na našu nogometnu reprezentaciju, ne malo nego puno. Čućemo malo i od našeg trenerskog vala koji radi sjajne stvari u Legiji i u Osijeku, kako oni vide našu reprezentaciju. Imamo javljanje iz Liverpoola, naše ekipe. Ostanite svakako s nama. Rekli smo u Hedu da nagrađujemo najvjernije. Ja mislim da ne postoji u državi Hrvatskoj, a možda čak i šire, emisija sportskog karaktera koja ovoliko nagrada je podijela do sada. A bogme imamo i danas sjajne stvari, stoga telefone u ruku. 01 predbroj za Zagreb, 668-1-668, 668-1-666, brojevi su telefona u režiji. I zovite, a mi ćemo se sad malo odmoriti uz propagandne poruke i onda se vraćamo Dejanu Klaforoviću i Zoranu Zekiću. Bajna, nagrada sjajna. U KTC supermarketima uživaju ponudi. Osvoji brojne nagrade. Osvoji Mercedes. KTC. Kad dođem u Cox, sjednem u svoj box, pogledam na šanki i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u Coxu digo 70 solića, a ja bi tako htio da to budem ja. Cox, automat klubovima, diljem Zagreba. Okušajte sreću u Cox automat klubovima. Aspira, priča vašeg uspjeha. Uzmi vrijeme za sebe. Dorina, moja čokoterapija. Be healthy, magnezij klorid. Ovaj magnezij naše stanice najbolje apsorbiraju, što mu daje prednost nad ostalim magnezijima. Koristi se oralno sprejem, a za sportaše je prednost što se može nanijeti direktno na mišiće, te zbog visoke apsorpcije ima trenutan učinak. Koristite Be Healthy magnezij klorid. Jasna slika govori više od riječi. Optika Kraljević, jer možete vidjeti bolje. Trajno, sigurno, diskretno. Zlato, vječni novac, plemenit. Imagine a world with no diseases. Where all our fears, anomalies and diseases can be diagnosed and cured. And now imagine that all of this was not just an idea, because the future begins now. Koji je učinak vitamina B5 na primjeru jedne zanimljive zajednice? Postanite alfa mužjaci, svježa doza vitamina.
Otkrite Super 5 novih razloga za dolazak u Lidl. Lidlovih Super 5 XXL proizvoda. Svježa svinska leđa s kostima XXL, 25,99 kuna po kilogramu. Meki sir u salamuri XXL, 59,99 kuna. Zreli čedar XXL, 44,99 kuna. Kremasti sladoled XXL, 5 plus 3 gratis, 21,49 kuna. I svjetlo pivo, 6 plus 2 gratis, 35,94 kuna. Lidl, više za vas. Tata, mi moramo krenuti. Oj, oj, čekajte, imam super ideju. Zašto ti i tvoj dečko ne bi uzeli moj auto? Ima masažno sjedalo. A, i njegov isto. O. Ima i Matrix LED svjetla. Bok, mama. Bok, razmaženo derište. Snob. Uznemirava luksuznu klasu. Nova Astra s masažnim sjedalom i Matrix LED svjetlima. Reci s Bogom drugim fiksnim uslugama. Prenesi fiksne usluge u VIP. Poveži ih sa svojom mobilnom tarifom. Te gledaj 120 TV programa i surfaj na 70 megabita u sekundi za samo 214 kuna mjesečno. Sve je u tvojim rukama. VIP. Posjetite Semark. VIP prodajna mjesta. Uvijek tamo gdje je sport. Max. Evo nas nazad da čujemo odmah prvog gledatelja. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje, lijep pozdrav. Evo ovako puno pozdrava svima u studiju, posebno ovim mladim stručnjacima koji zaista sjajno vode ovoga. Vrlo korektnu sezonu, gospodin Zekić, svaka čast, i sjajnu sezonu, gospodin Slaforić. Ovoga, imam jedno pitanje vezano za našu reprezentaciju, ako nije problem. Evo ovakva je situacija. Ja, Ante, volim koristiti riječ baštini. Dakle, ja sam kroz svoj život baštinio obranu reprezentacije sa Štimcem, sa Soldom, sa Bilićem. Nakon toga možda još bolju, sa Šimunićem, Šimićem, Kovačem, bla. E sad ne mogu se oteti dojmu i moje pitanje, zaista vrlo iskreno, da vi koji ste dobri taktičari razumijete kako se radi sa ljudima. Da li jedan Strinić koji 6 mjeseci ne igra? Da li Vida koji nije odigrao ništa od kada je u Bešiktašu? Da li Subašić koji nije u formi, da li Mitrović koji je stalno ozlijeđen i opet nije igrao, ne pada mi na pamet, Lovren koji puno igra, ali valjda to ja jedini na svijetu vidim da on svaku treću utakmicu kiksa, nemojte se ljutiti, sjajan je igrač, ali on kiksa svaku treću utakmicu, pa ko hoće čut neka čuje, ko neće ne mora. Dakle, još nemaju dobrog veznog ispred sebe, tipa Kazemira, tipa Busketca, dakle nekog koji je ono, zaista zadnji vezni, što Badelja obožavam, on pozicijski sjajno igra. Da li je moguće, dakle moje pitanje, nakon ovoliko dociranja, da li može gospodin Dalić u ove 2-3 tjedna jadna posložiti te dečke koji su sjajni igrači, ali koji zaista ništa ne igraju u zadnje vrijeme? I da li možemo imati onda u tu obranu povjerenja i da li uopće trener može takvu obranu fino složiti u ovako kratkom vremenu? Recite mi, otkud zovete? Iz Zagreba. Bogme, molim vas, sljedeću emisiju ja neću voditi. Dođite obavezno ovdje i uzmite ovaj mikrofon. Genijalni ste. Hvala vam lijepa na pozivu i da vas pitam. Je li bila neka nagrada? Čini mi se po glasu vas ne poznam. Ja mislim prije jedno godinu dana nešto. Recite mi, naš partner Semark, kojih naravno imate poslovnice u gradu Zagrebu, uvijek nam daje našim gledateljima sjajne, sjajne nagrade. Imate opciju, evo vi da prvi, da, kad ste već otvorili, da birate, ili Panasonic mobitel za odraslu neku osobu starije generacije, znate, one velika slova, ili hoćete jedan King Kong mobitel koji možete baciti sa 1-2 metra i ništa se njemu dogoditi neće. Da, svaki dan ja bacam, baš ovaj King Kong bi mi draži bio. Vidi ga, malo sam ga skinuo sam. Vidi, op, kako tata skinuo. Evo, nećemo, vratit ćemo nazad. Hvala vam lijepa na pozivu. Posjetite za sve stvari ovakvog profila tvrtku Semark. Imate, ako ste iz Zagreba, jeste iz Zagreba, na više adresa i lokacija. I hvala vam lijepa na pozivu. Ostavite svoje podatke. Kneza Ljudevita Posavskog 48, odmah nakon emisije možete dobiti. Jeste zapamtili pitanje, jeste? Halo, u programu ste. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Pa evo, ja bih samo jedno pitanje postavio. Mislim, stvarno drago mi je da Osijek uspio malo probiti između Hajduka i Dinama, da im je pomrsio neke račune i da nisu mogli na vrijeme osvojiti to prvenstvo, nego
Samo me zanima kod gospodina Zekića, neke utakmice koje su trebali dobiti, a mogli su dobiti, ja mislim da su ove godine oni imali šansu osvojiti prvenstvo, ali kod kuće dobiju, a onda, ne znam, u gostima dobiju, a kod kuće onda ono popušta. Ali to vam tako obično biva, znate, vi budete dobri prema supruzi svoje, očekujete ručak, poslije ne dobijete ga, pa se pitate zašto tako. Tako vam je to u životu. Obaveza izvršiš. Recite mi, otkud zovete? Zovem ja od moga kuma koji je Samir iz Čučerja, a nema više kuma. Ne znam. Ma onda, recite mi, je li bila neka nagrada za vas? Ništa. Hoćete mobitel? Hoću. Ali znate ko vam daje mobitel? Semark. Semark, najjača firma na kugli zemaljskoj. Evo, pokazat će vam je Tina. Molim kameru neka pokaže. I sada da definitivno nakon toga malo izoštrit. Top, tako fino. Ostavite svoje podatke i Kneza Ljudevita Posavskog, ovako jedan fin i za gospodina u srednjim godinama. Osjećam da se to vi. Gospodo, sad zaista malo promocije dosta. Sad vi. Dejane, kako misliš da bi mogao dali što posložiti ovo što je gledatelj prvi rekao? Dosta problema. Ili je to svjetsko prvenstvo, pa tu ne padaju svi one barijere i floskule u vodu? Da, dobro si rekao. To je svjetsko prvenstvo i specifičan način natjecanja, ali i budi velike emocije ne samo kod navijača, nego i kod igrača i izbornika i svih ljudi u cijelom svijetu. Gospodin je jako dobro konstatirao problem. To je sigurno naš problem naše reprezentacije. Siguran sam da će to kolega Dalić znati riješiti, jer svi igrači i koje je gospodin nabrojao, plus Čorluka i koje nije spomenuo, koje mogu igrati na toj poziciji, su igrači koji su puni iskustva, koji su pokazali kako dobro igraju ne samo za reprezentaciju, nego i za svoje klubove i da će oni se moći adaptirati. U najboljih godinama u svojoj. Naravno. Puni iskustva. U biti naša ta cijela, rekao bih, generacija je u Zenitu. Mm-hmm. Tako da možemo očekivati i najbolje izvedbe od njih. Jel? Jasno. I to je naša prednost. A što se tiče igranja i neigranja za klub, normalno da je igrač koji je u natjecateljskoj formi, da je on uvijek u prednosti. Ali ponavljam, ono što si ti jako dobro konstatirao, svjetsko prvenstvo je svjetsko prvenstvo i nema pravila. Ima igrača koji recimo u klubovima ne igraju na nekom... Ali onda su za reprezentaciju su davali, recimo Baroš, Čeh, Liverpool, gdje je igrao u Engleskoj. Meni recimo je ovaj James koji je sad u Bayernu, on kad igra za reprezentaciju mi se nekako čini malo onako interesantnije igra, dobro, možda je opušteniji, pitaj Boga. Vjerojatno, ima takvih slučaja i obratno. Jasno. Zorane, ovako kratko pitanje, u stvari to je preslika ovog gledatelja koji je pitao sezone. Dobro s velikima, onda dođe, ne znam, Istrica, lagano, Rudeš, čuć! Ima tu jedna ona životna priča. Kad vidiš lijepu curu, onda se svi okreću za njom, a treba se ponekad okrenuti za manje lijepom. Tako je to nama svoje godine desilo. Dobro, ako te ne ulovi iši, ja sam za vrat. Tako je, da. Nama svoje godine zaista desilo. Smo protiv sve velike utakmice, ajmo reći, protiv velike protivnika odirali na sjajnom nivou. Izgubili smo svega jednu. Znači, recimo protiv PSV-a smo dva puta pobjedili po 1-0. Uh-huh. Jednostavno, probijene organizacije, probijene na kraju krajeva nekad individualna kvaliteta. Često puta se kaže, znači to nikakav alibi, niti zamjenica bilo kog mog kolegu. Mi možemo napraviti igru do 18 metara, 20, ovo sve ostalo je zaista stvar indoor kvalitete, nekakvog divljačkog poteza, pojedinu utakmicu. Ali i naučiti pobjeđivati u kontinuitetu. Apsolutno. Mi dalje imamo 7-8 igrača u kadru koji su prije 2,5 godine se borili za opstanak. Na kraju krajeva ciljevi se mijenjaju iz dana u dan, očekivanja su sve veća, teško se s tim nositi, iako zapravo mislim da to treba biti jedna životna i nogometna radost, ali Dok mi neki to shvatimo, prođe vlak, ali evo kažem, nadam se da ćemo zaista, znate da su veliki planovi, ne samo planovi, nego radi se na našem kampu, radi se na stadionu, zaista ne mogu ljudi očekivati da će se paralelno i stvarati ekipa i infrastruktura. Ekipa se stvara, imamo dosta i raznih igrača, ali da će sad tu dolaziti... Da će biti basoslovni cifri. Da će dolaziti neka luda pojačanja za neke lude cifre, mislim da to zaista još ne, i na kraju krajeva nama to nije cilj, niti će ikad biti.
Vi znate da smo imali 10 godina velikih problema u klubu, da je klub zaista bio pred raspadom. Danas se raspao praktički onlajski pogon i zaista hoćemo napraviti ovaj nekakav period u sljedeće 2-3 godine da opet crpimo snagu i našeg onlajskog pogona. Ajmo sad da reći, pripremite, ali samo kratko ćemo se, malo skačemo tema na temu, ali htio bi sa Dejanom Klaforićem samo još malo proći Legija. Legija je poseban klub, imamo malo filaže, pa ćete vidjeti u stvari kako ta Varšava, odnosno taj klub živi. To je najveći klub u Poljskoj. Dojam kad ovako vidiš, kad vidiš na neki način, pa vidjet ćemo na kraju, Bože moj, u ovom filažu koliko je ljudi došlo, to je zaista jedna armija, dosta, recimo to tako, čvrsti momci na tribinama, traže čvrste dečke na terenu. Sezona, ovo što smo rekli, na kraju uspješna, ali je bila i turbulentna. Otišao jedan stručnjak, ostao je drugi hrvatski stručnjak sa timom ljudi gore koji je bio u sezonu, uz Vešovića, uz Antolića, Eduarda da Silu, sada ne nabrajam. Hajde malo dvije rečenice. Legija je fantastičan klub, veliki klub i ako ga kompariramo sa Hrvatskom, onda bi to bio Dinamo. Jel? I mi smo presretni što možemo raditi u takvom klubu. To je velika sreća i ja bi ovom prilikom čestitao kolegi Zekiću za njegov rad u Osijeku, jer znam kako mu je. Iako je Osijek napravio veliki iskorak u zadnje vrijeme i vjerujem da će ga, baš smo razgovarali on i ja vjerujem da je sljedeća sezona ta koja će biti prekretnica. Unatoč tome što kolega ali, je oprezan. On je ja vjerujem da ćemo klub omogućiti ta pojačanja koja treba, jer ja mu to želim. I kad bi sada mogao reći, meni je puno lakše raditi u Legiji, puno, puno lakše nego njemu u Osijeku. I kad dođete u tako veliki klub, ne samo po organizaciji. Ali su i očekivanja velika. Naravno. Dočeka vas malo ekipa, ova tribina, kaže, dečki, alo, niste dobro odigrali. Ali mi, nogometaši, treneri, smo naučeni na pritisak. Jasno. Nas prati cijeli život, jer ne možete doći uopće da budete trener ako se ne možete nositi s pritiskom. To je prvo i osnovno. Jesu, velika su očekivanja, ali ti navijači su čudo. Oni daju jednu dodatnu energiju. Taj huk koji osjetite kad dođete na teren. To je... Zaboravio sam reći Krešo Šoš i Ivan Kepšija, dakle, to je kompletna ekipa koja je tamo. Postavlja se logično, naravno, pitanje nastavak nekakve suradnje, kakvi su planovi. Kad se osvoji naslov prvaka i uzme kup, onda vjerojatno ekipa želi ostati, odnosno želi da ostanete. Da, suradnici su sjajni. Ivan Kepća je sportski direktor koji je doveo i nama poznatog Viktora Bežanija, koji je Grk, ali njegov kolega i suradnik još iz dana dok je Ivan radio u Americi. Krešo Šoš i ja zajedno smo surađivali u Dinamu, isto kao i sa Ivanom. To je sjajno, ali svakako moram spomenuti i ostale kolege iz stožera. Prvenstveno mog prvog asistenta, kolegu Aleksandra Vukovića. Ali on je 100 godina u Legiji. Da, on je legenda kluba. On je bivši igrač Partizana iz Beograda. Taj sve zna. On puno zna. On sve zna. Ne samo što zna poljski nogomet, to je nama vrlo važno. On poznaje poljski nogomet, poljski mentalitet, jer je tamo već 15 godina. On je, i legenda je to kluba, navijači ga vole, ali puno mi je pomogao nama svima, prvenstveno u adaptaciji na klub i na grad, a pomogao nam je i sa svojom stručnošću i pogledom. Jasno, ne smijemo zaboraviti Romea Jozaka koji je odradio veliki dio posla. Je, I Romeo i kolega Jacek Magera koji je bio prije nas, koji je započeo sezonu. Jasno. E sad, upoznali ste Legiju, nadamo se da ćemo otići do Legije, odnosno do Varšave, pa da vam to onako donesemo na tanjur. Kao što je sad liverpoolska priča centrirana upravo vama od strane naše kolege Vlade Turkovića i Damira Kišića. Hrvatska nogometna reprezentacija odigraće prvu pripremnu utakmicu na kultnom Anfieldu protiv reprezentacije Brazila. Spektakularan će to biti dvoboj u oči svjetskog prvenstva u Rusiji. Treba reći da su Brazilci sigurno jedna od najjačih reprezentacija na svijetu i da su do sada sudjelovali na svim prvenstvima. Od 2016. otkada je zamijenio Dungu izbornik brazilske reprezentacije Tite, nanizao je 19 pobjeda i svega jedan poraz, i to onaj protiv Argentine, koja će i također nama biti težak protivnik u skupini. Što reći o Brazilcima? To je skup nevjerovatnih igrača koje obožava gotovo čitav svijet i oni će sigurno
jurišati prema još jednom naslovu svjetskih prvaka. U međuvremenu ovo će jednima i drugima biti dobar test, dobra proba, a dok se igrači već lagano zagrijavaju, predlažem da pogledamo kratku razglednicu iz Liverpoola, pa se onda brzo vraćamo da vidimo kakve su daljnje reakcije. Uglavnom svi znaju da je Liverpool lučki pomorsko-trgovački grad, najviše poznat po Beatlesima, nogometnom klubu Liverpoola, ali isto tako ni Everton ne da na sebe. Prepun je sveučilišta i studenata, restorana i popularnih barova. Sam dolazak nama bio je kombinacija vožnje avionom do Manchestera, pa onda vlakom do Liverpoola, jer uvijek se ima nešto i za vidjeti. A Palma Travel odredila nam je za odredište Devonshire, otkuda ćemo vrlo lagano do Anfielda. Grad je prepun povijesnih i kulturnih znamenitosti, a sve se nekako vrti uz rijeku Mersey. Po njoj je i nazvan gradski derbi koji se igra između Evertona i Liverpoola, Merseyside derbi. Za Liverpool možemo još reći da je drugi najtrofejniji engleski klub s 18 osvojenih titula. Njegovi navijači proglašeni su po mnogim anketama najboljima, a njihova himna You Never Walk Alone sigurno je jedna od najpjevanijih i najboljih himna na svijetu. Of course, Everton. Come on. Because I like the blue colour and we've got the history. We've got the history. You've got to know your history about your football clubs and Everton have got the history. So they're the best club in the city. I think they could be one day. On Sunday is a match Croatia and Brazil. Who will win? Definitely Croatia. Oh, Slaven Bilic was a great manager, but we've got the best young player coming through now in Vlasic for Everton. So keep your eye on him, and he's going to be a world star in about 2 or 3 years' time. Utakmica Brazil-Hrvatska uvijek privlači ovdje otac i kćer. Dajte nam recite šta očekujete i kako to se došlo na utakmicu. Pa moja životna želja je bila otići na Anfield, navijač sam Liverpoola, ovo je bila jedinstvena prilika Hrvatska-Brazil. Za mene je životna situacija. Kako su očekivanja uoči utakmice i kako se čini ovoga općenito organizacija? Pa jako dobro, očekujem dobar rezultat. Kako je tata prvi put s tatom na utakmici ili? Da, prvi puta. I kakav je osjećaj? Pa dobar, nikad nisam bila u Liverpoolu, pa eto, da malo vidim isto. Kako su očekivanja, šta će se dešavati? Pa reprezentacija je fantastična, kao i uvijek. Znači, mora se vidjeti kolika je sprema igrača u trenucima nakon priprema. A što se tiče očekivanja na svjetskom prvenstvu, mi smo već dovoljno napravili. Što god napravimo, mislim da trebamo biti zadovoljni. Da li se može desiti da možda kad prođemo grupu, ipak otiđemo još korak dalje? U svakom slučaju, ali se puno stvari mora poklopiti. Sreća je najveći faktor. A očekivanje su kao inače, da pobjedimo i samo pobjeda je za nas važna, a u stvari nek su dečki ostanu zdravi za svjetsko prvenstvo, to je još bitnije. Protiv Brazila odigrali smo do sada 3 utakmice. Prva je bila tamo 2005. godine u Splitu kada smo igrali nerješeno 1-1. Godinu dana kasnije na svjetskom prvenstvu u Njemačkoj izgubili smo 1-0. Obo dvije utakmice vodio je Zlatko Cico Kranjčar. Na svjetskom prvenstvu u Brazilu izgubili smo 3-1. Tada izbornik bio Niko Kovač. A ova sada pod Zlatkom Dalićem trebala bi biti posebna, specijalna, jer trebali bi pokazati pravi raskoš jedna i druga reprezentacija. Tu prije svega mislim na naše reprezentativce od kojih su neki došli na svoj vrhunac karijera i sada bi htjeli napraviti dodatan iskorak. U ovoj utakmici ni jedni ni drugi sigurno neće htjeti izgubiti, a sve ostalo sačuvat će se za Rusiju. Kad su tu u pitanju naši, onda za utakmice Nigerije, Argentine i Islanda. Igrači su sada već lagano na terenu, a sada predlažem da poslušamo što su rekli dan ranije treneri i igrači. Mislim da je, kao što je izbornik prije rekao, da je Brazil jedan od favorita svjetskog prvenstva, tako da imaju fenomenalnu ekipu što se tiče njihove sredine terena, tu su stvarno jaki i dosta čvrsti, što možda običaj prije nije bio,
gdje su tu imali problema, ali sad s Kazimirom koji igra u fenomenalnoj formi, Fernandinjom i drugim igračima su dosta jaki i to im daje stabilnost jednu za ovim drugim igračima da mogu iskazati svoje kvalitete kad znaju da imaju takve igrače iza sebe kao te što si spomenuo. Brazil, pa imamo jednu stvar koju ću sutra probati za Argentinu. To moram sad reći, mi razgovaramo s igračima, ali ćemo jednu stvar probati što me zanima da vidimo i to će biti prvo probleme. Probat ćemo sa dati šansu svima, ostalim igračima, kao 6 igrača plus koji možemo praviti maksimum i probat ćemo što je staviti u veznom redu. Ne možemo sve probati, ne možemo sve ni vidjeti jer ipak utakmica je jako teška, bit će zahtjevna utakmica, ali želimo samo probati jednu stvar koju ću sutra vidjeti što bi ja htio protiv Argentine zbog protivnika i to je šansa da su to probamo. Pa ništa, imao sam tih nekoliko dana gdje sam ostao u Madridu s obitelji malo da se oborim i priključio sam se prije 2 dana i tako da to nije problem. Ekipu znam, izbornika, polako se navikao na njegove ideje, zamisli i mislim da to jako dobro funkcionira. Za sad nadam se da će tako se nastaviti u ovim idućim utakmicama. Po meni je prvi cilj proći grupu i onda će uvijek poslije šta možemo. Ja mislim da smo dovoljni kvalitetni da ispunimo taj prvi cilj koji je, mislim, pred svima nama. Zaista mi dobili, izgubili, nema euforije, nema tragedije, nego na stabilnost i da ovih 2 tjedna mi to još savršimo i da budemo pravi kako treba protiv Nigerije. Croatian Thunder Sport, for Mr. Tite. You won everything with Osvojili ste sve sa Corinthiansom. Ponovite li isto, a imate sjajnu ekipu ispred sebe, vašu reprezentaciju. Čuli smo da bi mogli postati predsjednik Brazila. That you will be president of Brazil. Ja non comprendo inglês, mas três coisas eu... Slušajte, nogomet je velika škola i daje velike pogodnosti da učiš kroz sport i daješ sport ono što si spoznao. To mi je puno važnije od politike. U prošlosti sam osvajao sa Gremijem i Corinthiansom naslove, ali isto tako sada imam sjajnu ekipu ispred sebe od koje ja i dan danas neke stvari učim. A sada sam zaista samo sretan to što idem na svjetsko prvenstvo s Brazilom s kojim želim biti kompetitivan na tom uzbudljivom putu koji nas čeka. Evo, poštovani gledatelji, još je malo ostalo do utakmice između Hrvatske i Brazila i ajmo malo sanjati i poželjeti jednima i drugima da se nađemo u finalu pa da ovo bude finale prije finala. Mi se ovim riječima odjavljujemo s Anfielda i nadam se da ćete gledati svi zajedno s nama dobru utakmicu. Lijep pozdrav i doviđenja iz Engleske. Evo nas nazad, kaže mi Tina da je telefon u igri. Tako je. Je telefon. Dobar dan. Dobar dan. Kaj je ovaj rekao, zaofrkava malo? Malo. Malo samo, da. Ja bih htio se nadovezati na onog čovjeka što je prvi govorio. Mm-hmm. I za uvezi. Ovi treneri naši su u redu i da li će u redu. Samo meni se čini da su već počeli politiku miješati među ovog. Čorluka 2 mjeseca povređen, kad je vidio da je došao mladi dečko Čale tamo, sad ne na jedan put veli ko je to izmislio. Mm-hmm. Nije dobro. To u redu, mislim, ako je povređen. Jasno. Je li bila neka nagrada za vas? Samo malo, da ja kažem još 2 riječi. Ajde. Jer meni je žao naših dečki i kvalitetu imamo, sve imamo, samo previše igramo unazad da slabo se borimo. Dobro. Je li može neka nagrada, da ili ne? Može. Odlično. Može. Na Kneza Ljudevita Posavskog poklon paket našeg partnera KTC, jedna simpatična nagrada koja će vam sigurno dobro doći u ovo ljetno vrijeme. Ostavite svoje podatke u režiji i dođite na Kneza Ljudevita Posavskog 48. I dalje možete sudjelovati u emisiji Sport nedjeljom 01 predbroj za Zagreb 6681668 6681666 i ovo što ste vidjeli nagrađujemo cijelo vrijeme. Zorane, reprezentacija nam je stvarno satkana sa od tih
naših vrhunskih igrača. Imati tri u Ligi prvaka u finalu nije mala stvar. Ali imaju i Brazilci, imaju i druge reprezentacije tako uspješne naše, odnosno reprezentativce. Objektivno, smijemo li previše biti euforični kad pogledamo Nigerija, Argentina, Island? Pa mislim da ne smijem. Mislim da je napokon došlo vrijeme da zaista budemo ponosni što smo uopće na svjetskom prvenstvu i da ta momčad bi trebala zaista igrati sad bez opterećenja. Neće oni to napraviti. Sigurno i Luka Modrić i svi drugi dečki žele zaista napraviti sad jedan iskorak i da se ponovi, daj Bože, na Francuske 98. Mm-hmm. S tim bi se naslonio. I u Francuske 98 je bilo dosta naših igrača koji tu sezonu nisu igrali. Od Asanovića, od Bilića, da ne nabrajam dalje. Prosinečko koji nisu bili standardni u svojim klubima, pa su odirali tako sjajno prvenstvo. U svemu tome, znači, dosta je bitan i faktor sreće. Jako je bitna ta prva utakmica s Nigerijom. Naravno da će kod nas to biti točno. Svi će to proglasiti utakmicom lagano za dobit, što sigurno nije. Nisam baš siguran. Ako dobijemo Nigeriju, onda moramo znati da moramo dobiti u grupi ili Argentinu. Ako ne dobijemo Argentinu, ako idemo dalje, ona nas čeka u sljedećem krugu, nas čeka Francuska. Tako da ima tu dosta teških protivnika, ali opet kažem, mislim da ne treba praviti nekakvu preveliku dramu, da zaista ti momci trebaju uživati. Ovo što svi spominju, da postoji par igrača koji nisu igrali, oni su zaista toliko iskusni, na kraju krajeva su toliko odgovorni. Mm-hmm. I pokazali su puno puta do sad koliko ginu za tu reprezentaciju, da sumnjam da će jedan igrač reći da je spreman, a da nije spreman 100%. Jasno. I oba dvojica mojih gostiju danas malo tiho pričaju, a ja ću vam onda pomoći malo da taj glas se čuje, jer mi reže kaže da ste dosta tihi. Be Healthy i magnezijev klorid držim u ruci. Tina, što možemo s njim? Be Healthy magnezij klorid je od recimo špricu možemo, jel? Tako je, možete ga koristiti oralno, pospremati u hranu i piće, a za sportaše je najbolje što se može direktno utrljati na mišiće i zbog visoke apsorpcije. Malo, jača. Trenutan učinak ima. Jača. A, tiho sam govorio. Ne, to tiho. Joj, oni, to su mi svi rekli da moram malo zekić. Ne previše malo. Ne, 20 mora špricnica. Dakle, magnezijev klorid za sportaše, za rekreativce, definitivno stvar koja je itekako uz C vitamin potrebna organizmu. Nanosi se naravno na ona mjesta koja su bolna, kažimo to tako, ili imate problema s njima. A ako nemate problema nego se osjećate zdravo, ušpricajte u vodu ili oralno, možete odraditi ovu sjajnu stvar za vaše zdravlje. 01 predbroj za Zagreb, 668-1-668-668-1-666. Kaže Reza, imamo dva. Halo, u programu ste. Halo, dobar dan. Dobar dan. Josip je pri telefonu. Dobro, Josipe. Izvoli, ja jedno kratko pitanje bih htio gospodinu Zekiću postaviti. Zašto dečki od 19-20 godina jako loše izgledaju fizički na terenu nakon 70. minute? Mm-hmm. Pa bar bi tu mogli poraditi na nekim stvarima. Ako ne već taktički, onda bar fizički. Evo, sad ćete dobiti odgovor. Je li bila neka nagrada za vas? Je, hvala lijepo. Odlično. Imamo i drugi telefon. Halo, u programu ste? Dobar dan. I vama. Pozdrav svima u studiju, posebno Tini. Lijep pozdrav. Baš kada gospodin Ante rekao da ovaj gospodin Zekić tiho govori, on uvijek kad je intervju, jedna da ga se čuje. A neka drugi put malo glasnije. Ajde, jedan pljesak publiko. O Bože, o dragi. Bravo. Pitanje za gospodina Klafurića. Šta je sa našim dragim, dobrim Edvardom da Silvom? Odlično. Je li bila neka nagrada? Da, i da je, nema veze. Sjajan ste komentar dali. Evo ovako. Dobit ćete dvije nagrade. Dakle, može malo zumić. Magnezijev klorid, ovo što smo sad upravo... Sad ćete čuti kako mu je odmah pomogao glasu. To ćete dobiti. Ostavite svoje podatke u režiji Kneza Ljudevita Posavskog i poklon paket našeg KTC-a. Evo ga. Hvala lijepa. Kneza Ljudevita Posavskog 48. Čeka vas nagrada. Zorane, evo sad ovako glasno. Čini mi se da ovo što ima veze s nečim što sam sa Robertom Jarnijom u prapovijesti razgovarao. Kaže da mu je njemu trener govorio, ako uspiješ dobiti na treningu 80% energije koja se daje na utakmici, trening ti je uspio. Govori, naša liga ne daje možda taj podražaj, pa možda u principu imamo takvih problema kad naše ekipe odu u Europu, onda smo malo nakon 60. minute dvojbeni. Pa ja ne znam, mogu reći što se tiče Osijeka, evropske utakmice koje smo mi odirali. I nije baš to tako bilo. Ono je bilo je diametralno suprotno. Mi smo zaista zadnjih tih nekakvih 20 minuta bili dominantni, čak i u Eindhovenu. Tu prvu utakmicu smo zaista odirali jedan visoki pressing. Samo eto, to je
ajmo reći, davno je bilo. Mm-hmm. Slažem se sa gospodinom, postoje ponekad utakmica u Hrvatskoj nogometnoj ligi gdje se čini da momčad pada sa fizikom, ali jednostavno nije to samo taj dojam sa terena, nego to je jednostavno sve ovo što se dešava okolo. Mm-hmm. Kad igraš protiv momčadi u Zagrebu, koju prati 50 ljudi i cijela ta organizacija okolo te utakmice i cijeli taj dojam je apsolutno drugačiji. Što se tiče moje momčadi, ja sam siguran zaista da u ovom kondicionalnom dijelu da jako dobro stojimo. Naravno da radimo kroz treninga, znači da intenzitet bude što veći, što veći, znači da mogu te stvari ponavljati. Ali fale ti podražaji od infrastrukture, to smo već stalno ponavljamo. Fale nam svi podražaji, fale nam svi podražaji. Vi nemate problema s tim u Poljskoj. Ja, izgradili ste stadion i Vražišci jedni, ja? A to bi ja, ako se mogu nadovezati, malo vratiti unazad. Mislim da je ovo što smo mi na svjetskom prvenstvu fantastičan uspjeh. Da ovo što mi prezentiramo u svijetu, naši igrači, i naši treneri, naši kolege, da je to čudo. Obzirom na infrastrukturu koju mi imamo i probleme koje je iznio kolega Zekić, ja ne znam, i na broj stanovnika koji imamo. I mi kad dođemo na svjetsko prvenstvo, to je za nas već veliki uspjeh. Jasno. Ovo što mi proizvodimo, te igrače, ja mislim da smo, kad bi se to kompariralo u odnosu na sve, na broj stanovnika, na kvalitetu fenomeni infrastrukture, da smo mi nacija broj jedan u nogometu. Ne, fenomeni, totalni fenomeni. Mi spadamo u sam vrh svjetskog nogometa, to je sigurno. Da. I dalje možete sudjelovati, još malo smo oko nogometa, 0-1 prebroj za Zarev, 6-6-8-1-6-6-8-6-6-8-1-6-6-6. Dejane, ti inače preuzećeš telefon, ali samo neka Dejana pitam. Tvoj dojam, svi kažu ta prva utakmica i od Igora Štimca, Zorana Mamića, trenera Kopića, sad je nabrajan koji je sve tu prodefilirao u zadnje vrijeme. Svi su nekako uvjereni da je ta prva utakmica protiv Nigerije u stvari naša šansa, jer nakon toga idemo na Argentinu koja ima veliko breme. Ništa Messi nije napravio i vjerojatno želi na ovom prvenstvu napraviti nešto. Da. A nije to bez veze. Ja ne bih rekao da je prva utakmica. Svaka sljedeća utakmica je najvažnija. A nama je prva utakmica s Nigerijom i ona je sad najvažnija. To je početak svjetskog prvenstva i normalno da moramo biti isključivo fokusirani na nju. Jako mi se sviđa odabir prijateljskih utakmica, pripremnih utakmica koje je kolega Dalić pripremio, što sada igramo sa Brazilom, znači to je neka priprema za Argentinu koja je druga utakmica u skupini i onda igramo u Osijeku sa Senegalom, što je priprema za prvu utakmicu. Znači išao je obrnuto proporcionalno onome kako ćemo igrati na svjetskom prvenstvu, po stilu igre i po načinu, jel možemo komparirati Brazil i Argentinu i Senegal i Nigeriju. Da. I zbog mentaliteta, kulture, religije, bla bla bla. Odlično. Priprema znači da i on tako razmišlja. Evo, nabrojali ste naše kolege. Mislim da trebamo ići utakmicu po utakmicu. To je sigurno. Ne, uopće ne razmišljati o Argentini, nego isključivo na Nigeriju. Jer mi ne znamo šta će se dogoditi. Ima puno opcija. Ne znamo kako će proći Argentina i Island. Onda dalje se pripremati na Argentinu. Nigerija je u prijateljsku utakmicu izgubila od Engleske. Moramo to kazati. Norveška je bila bolja od Islanda. Kažu da je Nigeriji taj obrana slabiji dio, da golman brani tamo neke niže lige i tako dalje, ali da taj vrh napada je ok. Tina, ajmo primiti još samo jedan gledatelja i za kraj Zekića moram pitati malo ipak domestik ove stvari. Halo, dobar dan. Dobar dan, čujemo se. Čujemo se, lijep pozdrav. Lijep pozdrav Krešimire, zovem iz Zagreba. Evo, drago mi da sam vas dobio. Htio bih samo evo vašim gostima nadovezati na njihov komentar. Mislim da nije nekakav veliki uspjeh da smo se mi kvalificirali na svjetsko prvenstvo. To smatram nekako normalnim. Jer s ovakvim imenima koje mi imamo, evo, gospodin Breko će mi pomoći. Mislim da je ovo sad već 6-7 godina za redom koji naši igrači su osvojili trofej najprestižnijeg evropskog natjecanja Lige prvaka. I to je krenulo mislim sa Bayernom i Mandžukićem od kad je gol zabio. A moje pitanje glasi šta bi njih zadovoljilo uspjeh, znači uspjeh naše reprezentacije. Da li je to samo prolaz od skupine ili nešto više. Odlično. Evo ga, jedna nagrada za vas. Tina će pokazati našeg partnera Atlanti Grupe, odnosno CD Vite. Ostavite svoje podatke u režiji. Kneza Ljudevita Posavskog 48. Osvježite se u ova vruća vremena. Ajmo onda sad blic odgovor. Zorane, što bi te zadovoljilo? Proći grupu? Pa
Što bi vam zadovoljilo? Pa, Bože moje, zadovoljilo bi bilo svjetski prvaci, naravno. Dobro, ali ajmo realno. Dobro, bilo bi jako dobro proći tu grupu, pa onda dalje mislim da sam šanse zaista veliko u svakoj utakmici. Na jednoj utakmici, u nokaut sistemu. Dane? Pa, isto ko što je i Zoran rekao, ja bih volio da smo svjetski prvaci. Možemo sve napraviti, to je činjenica. Ali nogomet nije, ne možemo mi sad reći, napravit ćemo to. Znam, sve jasno. Čestitke na svemu što si napravio u Legiji. Čestitke i tvojoj Gorici koja je ušla u prvu ligu. Tu si napravio veliki trag i želimo ti da potraješ zajedno sa svojim stručnim stožerom u poljskom nogometu u Legiji i da se vidimo negdje tamo u Varšavi kad budu onako one utakmice sa Leh Poznanjem. To mene pali, znaš, onaj derbi. Hvala lijepo na čestitkama na svemu, ali evo još ne znam da li ću ostati trener sljedeće sezone. A mi se nadamo. Ovih dana. Ja se isto nadam, vjerujem u to, ali... Dobro. Zorane, za kraj, što ćemo s Osijekom u sljedećoj sezoni? Znamo, na početku smo rekli par treba pozicija pojačati. Smijem li ja sad kazati, evo sad u šestom mjesecu, pa da vidim šta smo napravili, da ćete sad tražiti korak više, a to znači iskorak u kupu i u prvenstvo. Nisam rekao naslov prvaka. Ja se prvo moram ispričati što sam bio tih. Nisam znao sam tako. Vidi kako ti je magnezij pomogao. Niko sreti od me da mi napravio taj iskorak. Mislim da ga mi tražimo cijelo vrijeme. Koliko će to brzo ići, zaista ne znam. Ne želim ništa obećavati, ali da ćemo dati sve od sebe. Bilo bi dobro da pogodimo sa 2-3 pojačanja. Sad smo pogodili sa velikim brojem pojačanja, mogu reći u velikom postotku. Što nijedan klub u Hrvatskoj nije uspio, s obzirom da još uvijek imamo budžet puno manje od ove vodeće trojke, ali dobro, to nije kakav alibi. Zaista, nadam se da ćemo ove godine napraviti iskorak po svemu, i po kvaliteti izvedbe i po svemu drugome. Tako da, držimo pa što očekivati, jedan Osijek, evo što je rekao gospodin, bit ćemo ipak malo spremniji fizički, bit ćemo malo intenzivniji, bit ćemo malo dinamičniji i nadam se malo pametniji u nekim situacijama. Evo ga, poruka našim prijateljima u Osijeku, jedan veliki pljesak za nogometni klub Osijek i nogometni klub Legija Varšava. Dva naša trenera, Zoran Zekić i Dejan Kvapurić, bili su s nama. Hvala vam, gospoda, dosku emisiju. Puno sreće, pratit ćemo vas, budite sigurni, sport ne pušta tek tako lako. Tako, idemo dalje. Tako je, Ante. A sljedeće minute rezervirane su za braću Lončarić koji su postali evropski i svjetski prvaci u veslanju. A nakon toga idemo na bazen mladosti gdje je Ljub postao opet prvak Hrvatske. Da Hrvatska ima legitimne nasljednike u veslanju svako malo, uvjerili smo se kada su dominaciju, sjećate se, Martinova Sarage naslijedila braća Skelin, pa su se pojavila braća Sinković. Uglavnom pričamo o dvojcima, a oni bez kormilara zaista su nas proslavila diljem svijeta. Nakon spomenutih asova veslanja na Evropskom veslačkom prvenstvu za juniore održanom u Francuskoj, braća Lončarić, Anton i Patrik iz redova veslačkog kluba Iktus Osijek osvojili su prvo mjesto i tako postali prvaci Europe u dvojcu bez kormilara. Kažemo tako da je Osjećanka Arija Citanović i Izabela Krakić zauzele su peto mjesto, također u dvojcu bez kormilara na spomenutom natjecanju. Pobjedom na Eurosmotri, braća Lončarić ostvarila su svoj veliki san jer je evropska medalja jedino što do sada nisu osvojili u juniorskoj konkurenciji. Podsjećamo, slavili su na svjetskoj smotri u svojoj konkurenciji dvojica bez prije godinu dana. Inače, na Evropskom prvenstvu u Francuskoj, do sada jedno od najjačih, sudjelovale su čak 34 države. Pa evo da, nakon svjetskog evropskog zlata, evo, sad smo upotpunili kolekciju, znači imamo oba zlata, evropsko i svjetsko. Sada dalje nam je jedino ostalo pripremanje za svjetsko prvenstvo gdje moramo još bolje se pokazati, jer ovo je samo jedna točka u uzlaznoj putanji prema tom vrhu, znači u svjetskom prvenstvu, prema tom finalu. I da dođemo tamo što spremni možemo i da pokušamo ostvariti još bolji rezultat, znači još bolje vrijeme i na posljedku postići nešto što evo, rijetki su postigli, dva put biti svjetski juniorski prvaci ikada. Da, imamo malo odmora, moramo malo odahnuti. Imali smo do sad prvi period dosta bio težak do europskog. Imali smo nekoliko regata koje su bile kao što su državno, seniorsko i Minhen koji su bili vikend do vikenda. Bilo je dosta fizički teško i mentalno sve to odraditi i nakon toga otići sad na europsko, dakle pripremiti se između toga za europsko i odraditi to europsko. Dosta fizički teško i sve živo, tako da ovaj odmor će malo dobro doći. Trebamo malo opustiti se, imamo još sad škola završava, moramo još tu malo pohvatati konce, sve živo. Tako da
čim krenemo trenirati idemo odmah pripreme za svjetsko. Samo evropsko je bilo priprema za svjetsko, tako da nastavljamo nekom uzlaznom putanju. Uvijek tamo gdje je sport. Max. Iznenađenje, još jedno u finalnoj seriji Mladosti Juga, nije se dogodilo. U četvrtoj utakmici finala do igravanja prvenstva Hrvatske, vaterpolisti Juga su u Zagrebu pobijedili Mladost 9-4, te su s 3-1 u pobjedama osvojili treći uzastopni naslov prvaka Hrvatske, 14. ukupno. Vaterpolisti Juga, koji su bili veliki favoriti za naslov u četvrtoj utakmici, nisu pružili Mladosti niti najmanju šansu da produže finalnu seriju. Ekipu Juga predvodio je Luka Lončar s 4 gola. Kod Mladosti Radu, Zović, Marković i Paškvalin postigli su po jedan gol. Plivalište u Savu opet je bilo fino popunjeno, a podršku su imali Dubrovčani u stavljanju svojih kibica. Vijeko Kubešćak, Zagrebčani u redovima Juga, dočepao se tako još jednog trofeja. Tri ove sezone su pala, a uskoro slijedi napad na završni turnir Eurolige u Genovi. Evo treneru čestitke, treću uzastopnu godinu za redom držite ovog ljepotana, ljepoticu u rukama. Da, hvala vam lijepo. Prvenstveno ću čestitati igračima, zatim klubu na još jednom trofeju. Zatim ću se zahvaliti svim ljudima koji su nas došli bodriti. Većina njih iz Dubrovnika je potegla da je bila na ovoj utakmici. Čestitam i Mladosti na jednoj dobroj finalnoj seriji, na jednoj borbi koju su pružili. Evidentno je da će oni sljedeće godine biti još i bolji, ali i dalje smo najbolji. Možda smo malo i dosadni sebi i drugima, ali ja stvarno, evo, trudit ću se svim silama da budemo dosadni i dalje. Ma je, mislim da smo još jednom potvrdili našu kvalitetu, da smo pokazali kako smo stvarno u ovom trenutku najbolja ekipa u Hrvatskoj. Nažalost, eto, dogodio nam se taj mali pad u drugoj utakmici finalne serije, što je Mladost vrlo lako iskoristila. 5 razlike na kraju, mislim da je trebalo da bi bilo možda još i više i ništa, čestitam stvarno momcima. Ostavili smo srce cijelu sezonu u bazenu, čeka nas taj posljednji ispit na Final 8-u i evo sad ćemo se malo odmoriti i pokušati biti najbolji što je to moguće na zadnjim tim utakmicama. Kako protiv Mađara sad? Na papiru su oni uz Reko najveći favoriti turnira, ali ja se nadam našoj pobjedi. Na čemu treba poraditi i kad će napokon Mladost opet dignuti pehar? Pa mislim da se treba sjest za stol, napraviti ozbiljnu razvojnu strategiju kluba. Mislim da smo na dobrom putu i za nas je izuzetno pozitivna sezona. Svi sportski ciljevi su ostvareni. Mislim da smo rušili u finalnoj seriji otpor Jugu iznad očekivanja i mislim da smo na dobrom putu. Hvala i neka pojačanja na nekim našim deficitarnim mjestima, to je bekovska linija. Radimo na tome, gledat ćemo da se pojačamo i da budemo do godine, ako ikako moguće, još konkurentniji Jugu. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr. Ako ćete, poštovani gledatelji, pogledati jednu zanimljivu atletsku priču, a tvrtka KTC već godinama skrbi o križevačkom sportu, pa tako danas i o karateu. O hrvatskoj atletici u sportu nedjeljom dosta govorimo s pravom, jer uz borilačke sportove atletika je uistinu postala hrvatska športska kraljica. Od Blanke pa Sandre, sve to vrijedan rad atletskih trenera, prije svega u Splitu, ali i u Zagrebu. Atletski klub Zagreb Ulix poseban je po mnogo čemu. Malo tko više zna priču da je uz taj klub sportski stasalo ime upravo Sandre Perković, Ane Šimić, Nikoline Horvat, Andrej Ivančević, Ivane Lončarek, Lucije Cvitanović. A uskoro će se čuti, poštovani gledatelji, za još dva imena. Nastave li se pravilno razvijati, Trpimir Široki i Stjepan Jancik mogli bi zlatnim slovima upisati se u hrvatske sportske atletske anale. Riječ je o mladim atletičarima Zagreb Ulixa, s kojima vrijedno radi trener Sinša Cik. Pa oni su kvalitetni. Znači imaju talenta u sebi i sad treba s njima dosta raditi i da oni iz polja, znači da naprave rezultate koji se u budućnosti od njih očekuju. Sistem rada u klubu je doslovno široko, obuhvaća apsolutno kompletnu atletsku bazu, osnove sporta i to se drži do određenog trenutka. Evo Trpimir je ipak zaželio da ostane za sad još u Višeboju i da sruši taj seniorski rekord u desetoboju koji je već 35 godina na snazi, znači od Joška Vlašića. Da, dobro ste čuli. Trpimir Široki je desetobojac. Kao jer primjer Joško Vlašić, Blankin otac, koji je vlasnik najboljeg vremena još iz 1983. godine. Trpimir trenutno drži četvrto mjesto svih vremena u desetoboju u hrvatskim okvirima, a tek mu je 19.
rekord stoji već 35 godina skoro i niko nije ni tom blizu bio. Pa evo, to su moje ambicije za budućnost, da se i taj rekord sruši. To ćemo vidjeti sad u narednih godinu dana. Naravno, ima i velike ambicije, ne krije ih i želi puno toga vrijednog napraviti u svijetu atletike. Za početak popravio je hrvatski rekord u sedmom boju iz 2008. u dvorani vlasnika Aleksandra Puklaca. Treba sad odraditi, sad ova iduća godina, on je sad tek ušao u seniorski staž, pa treba će sad to malo stisnuto odraditi, ali ja mislim da je taj rekord od Plašića da bi treba to se srušiti, a onda smo znači na putu za svjetskom prvenstvu i olimpijadi. Znači, mislim, norma je oko 8000, sad plus minus 100 bodova, možda 7900, 800, mislim da to nije dohvatljivo. Još jedan dragulj za Republiku je Stjepan Jancik, najbolji kadet Hrvatske u 2017. Stjepan je preponaš. 400 prepone, 110 prepone su moje najbolje discipline. Stjepan je i prva Hrvatske. U 60 prepone u dvorani, prošle godine skok s motkom, 100 prepone, 300 metara i 300 prepone. I državni rekord na 300 prepone i 100 prepone. Trener Sinša Cik mu je otac. Kako to kod njih funkcionira, otac i sin u pravom pogonu? Pa, po meni je to najbolje što može biti, najbolja kombinacija. Zagreb Ulix klub je s velikim pogonom natjecatelja, svi oni treniraju na derutnim sveticama. Za sada su kao klub locirani u sklopu novog bazena, jer stara zgrada je naravno srušena. Obećanje gradonačelnika Bandića o skorom rješenju osnovnih elementarnih stvari imaju. Treniraju i nadaju se. Za sada uspijevaju u Zagrebu sve. Organizirat se, školovat, uzimat medalje i izbacivat zvijezde. I sve to u uvjetima, recimo, iz 19. stoljeća. Stvarno smo čudo od naroda. Samo do kada? Pitanje svih pitanja. Karate je postao sve prepoznatljiviji i u Križevcima, gradu kojem je uvijek poveznica KTC. U njihovom klubu trenira oko 60-ak djece, od četvrte godine pa sve do senjora. Mi smo popratili ove najmlađe, a treba spomenuti da im je sezona bila vrlo uspješna, nastupili su na 22 turnira u svim dobnim skupinama, te su ostvarili odlične rezultate, osvojivši čak 81 medalju, od čega 11 zlatnih, 27 srebrnih i 38 brončanih odličja. Evo, trenutno je situacija u klubu dobra, brojimo 60 članova u tri grupe s kojima radimo, imamo igraonicu za najmanje vrtićance, čima rade dvije cure i to dobro funkcionira, broj 20 članova. Imamo početnička grupa koja broji 15 članova, to su praktički mali kikači između 5, 6, 7 godina i ovo je praktički natjecateljska grupa u kojoj brojimo 20 članova. Znači, to je ukupno 60 članova. Uz ostalo još smo otvorili jednu podružnicu u Sudovcu, to je Varaždinska županija, gdje brojim sad trenutno 30 članova, to je tek u povojima. Ima li ovdje talenata koji će ići vašim tragovima? Pa mogu reći da ima. Još su oni praktički početnici, to je još dugotrajan rad, sustavni. Mogu izdvojiti Ivu Katalenac koja je ove godine bila treća na državnom prvenstvu u kategoriji mlađe učenice do 40 kg. Osvojila brončano odličje i to je bil super rezultat naspram prošle godine kad je prešla u učenice. Prošle godine je bila u mlađim učenicima isto brončana. Vi u Križevcima imate isto sjajan karate turnir, često i mi dođemo. Da, znači svake godine održavamo turnir u Križevcima, odaziva se u prosjeku 400-500 natjecatelja, ima visoku razinu, imamo kup nacija koji svrstava turnir na visoku razinu i pokaziva svu kvalitetu karatea kao sporta. Naravno, sve ovo ne bi bilo moguće bez onih koji daju poguranac, sponzori KTC, uvijek u sport, uvijek uz karatiste. Da, da. Znači, to je logistika bez koje se ne može i stvarno zahvaljujem KTC-u kao poduzeću koje nas podržava u nastojanjima da okupimo mlade u dvoranama. Od značajnih rezultata treba izdvojiti nastup Brune Katavića na juniorskom europskom prvenstvu Cipru, treće mjesto Dorijana Kešera na prvenstvu Hrvatske za kadete, treće mjesto Klare Katavić na prvenstvu Hrvatske za mlađe senjorke, te njeno peto mjesto na prvenstvu Balkana i peto mjesto Brune Katavića na svjetskom juniorskom kupu. Ja sam naranđasti pojas, sad ću biti crveni i ovdje mi je baš dobro.
Kakav je trener? Daj mi malo ispričaj. Trener je super. Sigurno imaš planova nekakvih u karatiju, šta bih htjela? Trenutno si narančasti pojas. Htjela bih dogurati do reprezentacije. U sljedećim minutama pričat ćemo o rukometu, a prije toga prilog o rukometnom klubu PPD Zagreb koji je opet postao prvak Hrvatske. To se moglo naslutiti, a moglo se naslutiti i odlazak iz kluba Igora Vorija. Nekako emotivno smo otišli na posljednju ovosezonsku utakmicu prvog plinarskog društva Zagreb. Usprkos paklu u dvorani, znali smo da dolazi i zanimljivi Nekse. A Zagrebov veliki trojac, braća Josip i Tonči Valčić, te napose Igor Vori odigrali su svoje posljednje aktivne rukometne minute. Nakon viđenog kutije šibica 100% smo sigurni. Sljedeće sezone čeka nas neki novi Zagreb. Hrvatski prvak je u zadnjem kolu rutinski sladao Nekse 34-27, kao što smo rekli u vrlo emotivnoj utakmici zbog umirovljenja Zagrebove trojke. A na klupu bi se trebao umjesto Saračevića vratiti Lino Červar. Umirovljeni trojac Vori te braća Valčić su pred novim izazovima. Vori je već direktor muške reprezentacije, Josip Valčić novi je sportski direktor Zagreba, radi na toj funkciji već 3 tjedna. Tonči će ići sigurno u stožer kluba kao jedan od trenera budućeg trenera Line Červara. Evo, 20. godina profesionalne karijere i ne žalim za ničem, ja sam sretan i ponosan na ono što sam napravio u tih 20 godina i život ide dalje. To je normalno prirodan put svakog sportaša i okrećemo neku, ovu knjigu zatvaramo, krećemo novu stranicu i novu knjigu otvaramo. I to ću ponavljati cijeli svoj život, što mi je žao i bit će mi žao, a to je 2009. kad nismo uspjeli doći do kraja. Znači ta generacija, mislim da bi to bilo stvarno za povijest i za film. Ali eto, idemo dalje. Pa bilo je svega u toj karijeri, i uspona i padova i loših trenutaka, dobrih trenutaka, ali Zagreb je stvarno veliki klub, drago mi je da tu završavam karijeru i ne znam, nastavit ću dalje raditi u klubu, boraviti i davati sve o sebe isto kao i na terenu, pa ćemo vidjeti što će budućnost pokazati. Se nekako imaš osjećaj da se sve svede u ovu jednu zadnju utakmicu cijela karijera. Ali mogu reći da sam stvarno zadovoljan i ponosan sam na sve što sam napravio u karijeri i reprezentativne uspjehe i klubske. Neki možda ono, sigurno si razmišljao o tome kroz presje karijere, možda nešto što ti onako ostalo posebno zapamćeno kod tebe osobno? Pa kod mene najviše taj Portugal je ostao zapamćen 2003. kad smo se dobili zlatnu medalju. Spomenimo na kraju da je rezultatski u nevažnoj utakmici, budući da su Zagrebaši već ranije osigurali 27. naslov prvaka Hrvatske, prvo plinarsko društvo predvodili Zlatko Horvat s 8 golova te Damir Bičanić 7, dok je Saša Barišić-Jaman s 8 golova bio najbolji, najučinkovitiji kod Nexea. Želimo svu sreću u igračkoj mirovini, ali neće oni mirovati. Igor Vori, braća Tonči i Josip Valčić već su raspoređeni na svoje upravljačke strukture Hrvatskog rukometa i neka ih tamo. A sa posebnom srećom i zadovoljstvom moramo reći, naše gošće u studiju dolazi nam također iz rukometa. Vesna Milanović-Litre i Aneta Benko Dum. Dobro došle cure u emisiju Sport nedjeljom, mi dajte jedan veliki pljesak. Zbunio sam se malo. A zašto smo sretni? Zato što je naša ženska rukometna reprezentacija cura nakon koliko godina na jednoj velikoj smotri? Pa na Europskom prvenstvu, mislim. Je li 10. godina? Da. 10 godina smo čeznuli za Europskom smotrom ženska rukometna reprezentacija. Ja mislim da ne 10 godina. Nije? Ne. 2014. u Hrvatskoj, da. Ajoj, da. Ali, dobro, stvarno sam se zbunio. Ali u svakom slučaju, jedna velika stvar, jedan veliki uspjeh naše reprezentacije koja je pod ravnanjem izbornika Šoštarića došla do ovako veličanstva rezultata u gradu heroju. Pobjeđene su Ukrajinke 28-25 u toj zadnjoj utakmici koja je onako i simbolično u Vukovaru završila sa velikim uspjehom. Vesna, veliki uspjeh naše reprezentacije. Neću pitati što slijedi reprezentativno, jer vas dvije ste jedna od ekipe koja
napušta reprezentaciju. Ali ajmo se vratiti na ovu utakmicu. Bilo je ono malo tri za nas pa nastignu, pa tri za nas, dva za nas, pa ja govorim pa neće valjda izgubiti, majko moja. Pa da, mislim u pitanju je jedna jako dosta mlada i neiskusna ekipa. S ovim kvalifikacijama mnogo cura skuplja iskustvo, tako da je bilo oscilacija u igri, no međutim rezultat je išao u našu korist i drago mi je što smo u gradu Vukovaru uzeli dva boda i što smo s time završili ovaj ciklus kvalifikacija. Jako smo sretni i zadovoljni i mogu reći da ja kao kapetan sam jako ponosna na ovu ekipu. Svi znamo da je bilo došlo do smjene jedne generacije. Nas tri smo ostale uz tu reprezentaciju da pomognemo ako možemo. Ja stvarno vjerujem da jesmo pomogli i evo izborili smo plasman na Europsko prvenstvo. Biti dio jedne ekipe je definitivno uspješne ekipe, ekipe koja na kraju izbori ono jedno veliko natjecanje, sigurno sreća i zadovoljstvo, a ona kruna je otići na to veliko natjecanje, ali to veliko natjecanje za tebe neće biti isto kao i za Vesnu. Istina, da, evo kažem, prepustili smo stvarno naša mjesta mladim igračima, s obzirom da će steći nekakvo iskustvo, mislim da je vrijeme i za njih da iskuse tako veliko natjecanje. Mi smo dali sve od sebe, pokušali smo ih motivirati i bodriti i davati savjete maksimalno koliko smo mogli. Su tražili izbornik ili Ratko Balenović iz stručnog stožera da ostanete možda još? Nekakva želja je da taj nekakav ciklus završimo sa tim europskim prvenstvom, ali mi smo već prije odlučile, tako da smo eto. Napravile sjajan posao za kraj. U stvari vi ste ženski Zinedine Zidane, ha? Uzeo čovjek trofej Lige prvaka i ode on. Vi na Europsku prvenstvo sa pobjedom. Tako je. Naše gošće iz rukometa, Aneta Benković, sedam put sam danas, i Vesna Milanović Litre, sinjsko ime i prezime. Naše su gošće, kratki predah uz PP i vraćamo se ženskom rukometu, ali i još nekim zanimljivim sportskim događajima do kraja emisije. Reci zbogom drugim fiksnim uslugama. Prenesi fiksne usluge u VIP. Poveži ih sa svojom mobilnom tarifom. Te gledaj 120 TV programa i surfaj na 70 megabita u sekundi za samo 214 kuna mjesečno. Sve je u tvojim rukama. VIP. Posjetite Semark. VIP prodajna mjesta. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje, bolnih sindroma kralježnice, sportskih ozljeda, ortopedskih, reumatoloških i neuroloških oboljenja. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. Jasna slika govori više od riječi. Optika Kraljević, jer možete vidjeti bolje. Be Healthy magnezij klorid. Ovaj magnezij naše stanice najbolje apsorbiraju, što mu daje prednost nad ostalim magnezijima. Koristi se oralno sprejem, a za sportaše je prednost što se može nanijeti direktno na mišiće, te zbog visoke apsorpcije ima trenutan učinak. Koristite Be Healthy magnezij klorid. Kad je dosta posla i škole, kad mišići na tijelu bole, dođi na bazene kojima se dive, u krapinske toplice Akve Vive. Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurnost. U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Na novoj lokaciji osjetit ćete prepoznatljive mirise pravog roštilja na drveni ugljen iz vlastite proizvodnje. Uz ponudu hladnih i toplih predjela nudimo čobana ste brojna jela s roštilja s velikim izborom priloga i salata. Zastupljen je i naš Jadran s ribom, s posebnim naglaskom na odrezak od tune s roštilja. Sve te specialitete oplemenit će veliki izbor vina iz svih regija, uz iznimno povoljnu cijenu i na čaše. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu, organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas.
Frizerski salon Hairpoint Zagreb. Sve što vaša kosa treba. Hairpoint Zagreb, Trnjanska cesta. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana NK Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje u stamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. Blue Sun Holiday Village Afrodita, hotel s 4 zvjezdice, na samo nekoliko metara od plaže. Idealno je mjesto za aktivan proljetni odmor. Brojne biciklističke staze uz gratis korištenje bicikala, zatim fitnessa, unutrašnjeg i vanjskog bazena. Čekamo vas! Imagine a world with no diseases. Where all our fears, anomalies and diseases can be diagnosed and cured. And now imagine that all of this was not just an idea. Because the future begins now. I dok nas nije bilo, dobro sam ove žvačne mišiće razgazio, ono što se kaže, i reći ću sada Aneta Benko, bivša reprezentativka Hrvatske u rukometu i Vesna Milanović-Litrić, kako to ide, ono sinje Vesna Milanović-Litrić, isto tako bivša reprezentativka od jučer, naše su gošće. Povod je naravno završena kvalifikacijska priča za Evropsko prvenstvo naše ženske rukometne reprezentacije. Uspjeli smo se plasirati, Norveška je bila uvjerljiva bez jednog poraza. Hrvatska kao druga ide na Evropsko prvenstvo. Ono što je važno, govorili smo negdje nekako u OFU i inače u sportu nedjeljom trudimo se da govorimo o ženskom sportu. Nama ne treba onaj popularni džingl koji često ide iz spot ministarstva, odnosno Državnog ureda za sport, zastupljenosti prava žena. Kod nas su djevojke uvijek prisutne i ne moraju odraditi velike rezultate, a cure su odradile sjajnu stvar. Opet smo na jednoj velikoj smotri, ali bez vas, ovo što smo rekli zbog gledatelja koji se možda sad uključili, jedna mlada je reprezentacija, ostavljate je iza sebe, odnosno za budućnost, kao zalo budućnosti. Kakva je ona? Pa ja mogu iskreno reći da je jako dobra ekipa. Onaj koji je pratio malo ove naše kvalifikacije mogao je uočiti da smo odigrali jako kvalitetne dvije utakmice protiv Norveške. Ok, mi smo izgubili obje tekme, no međutim Norveška je jedna rukometna velesila sa raznovrsnim osvojenim trofejima, europskim, olimpijskim i svjetskim. Ta mlada ekipa koja je nastupila protiv Norveške uz nas dvije, tri starije je jako dobar rezultat ostvarila. Isto tako mogu reći i ova zadnja utakmica protiv Ukrajine i isto obje tekme protiv Švicarske. Tako da je, mislim, to jedna jako dobra, mlada i perspektivna ekipa i sa ovakvim pristupom i odnosom vjerujem da mogu napraviti dobar rezultat. Aneta, dugih niz godina si u ženskom rukometu, naša reprezentativka za koju se, ono što se kaže, zna. Odlaziš sada, kakav rukomet reprezentativni, postavit ću to pitanje tebe, ostavljaš i u krajnjoj liniji u kakvom je stanju odnos medija i svega onoga što čini sport gledanim, prodavanim u odnosu na neke druge sportove? Jesi li zažarila ikada da si krenula u to, a nisi recimo neki drugi sport? Pa iskreno... Duše, kod nas je pitanje šta je dobro i nije. Da. Pa iskreno, mislim, ja sam se od početka bavila par sportova, opredijelila sam se za taj rukomet. Nikad nisam zažalila, stvarno ga volim. Evo, uspjela sam nekako i obitelj uz profesionalnu karijeru ostvariti. Što se tiče medija, ja mislim da, nažalost, ženski rukomet nije toliko baš previše zastupljen u medijima. Vjerovatno je rezultat toga i naš nekakav rezultat. Vjerovatno da imamo bolje rezultate bi nas i mediji popratili, ali međutim, jednostavno, možda nekakav naš balkanski mentalitet je takav da kada ne ide, onda je nekakva loša slika u medijima, a kad nas krene, onda nas svi hvale. Da, klasika. Vi ćete sada, Vesna, zajedno igrati sljedeće godine u Mađarskoj. Koliko još dugo? Pa, obje smo potpisale ugovor na godinu dana. Ja sam tamo provela sad prethodnu sezonu. Produžila sam ugovor još godinu dana.
Jako sam zadovoljna, dobro se osjećam, dobro igram, tako da planiram još godinu dana, međutim nisam više tako ni mlada, imam 32 godine, napunila upravo ima 2 dana. Tako da ovoga, evo, Aneta je se ispunila u tom jednom drugom smjeru, ima obitelj, ja isto žudim tome, jasno. Tako da se nadam da ću ja uskoro uploviti u te neke vode. Opa, super, feštat će se u Sinju. A do tada, s obzirom da ste u zrelim godinama, jedan poklon za naše reprezentativke. Jer kažu, jednom reprezentativac, uvijek reprezentativac. Može malo gdje želim ih pokazati, slobodno. Magnezijev klorid, koja je učinkovitost magnezijevog klorida, reći će naša Tina. Ja ću otići do mojih gošći. Tina. Tako je, pa da ponovimo, znači Be Healthy magnezijev klorid. Poklon. Može se koristiti oralno, možete posprejati u vodu, na hranu. U biti to je za sportaše, najbolje je utrljati na mišiće nakon treninga ili nešto i to je to. Ono što je najvažnije, dakle, Be Healthy magnezij je nešto što apsolutno je potrebno svakom organizmu uz vitamin C, a sportašima se posebno preporuča uzimati ili oralno ili utrljavati na ona mjesta koja škripe, a već nakon 30. ja se sjećam, počela je škripa kočnica. Škripe svuda. Cure, hvala vam lijepa na dolasku. Molim jedan veliki pljesak za naše reprezentativke. A mi ćemo sada, ne bi sport nedjeljom bio sport nedjeljom, da ne kaže dvije rečenice o sportašima sa invaliditetom, točka na i, i vraćamo se na odjavu. U narednim minutama emisije Sport nedjeljom, koje su posvećene sportu osoba s invaliditetom, odlazimo put Velike Gorice, gdje se održava kup u bočanju za osobe s invaliditetom Republike Hrvatske. Na njemu nastupa 49 sportaša iz 9 hrvatskih klubova, pa poslušajte što smo snimili u Velikogoričkoj sportskoj dvorani. Damire, prvo dojmovi sa kupa u Velikoj Gorici. Pa šta da vam kažem ovoga, evo sad ovo otvorenje, mene svaki put me sve više fascinira ovoga. Ova, kako su se poredali klubovi, puna dvorana je, evo, mislim, stvarno prelijepo nešto. Prelijepo vidi se u bojama klubova svojih i spremni za borbu, baš prelijepo nešto. Bočanje je paraolimpijski sport i na pragu smo velikog uspjeha hrvatskog bočanja. Tokio 2020. očekujemo prve paraolimpijce u bočanju. Da, da, moramo se pohvaliti da smo jako blizu ovoga. To jest već imamo kandidate za paraolimpijadu 2020. za Tokio u BC4 kategoriji. Za sada ovoga i ja se nadam. Mislim, nadam se, uvjeren sam da ćemo prvi puta u povijesti uopće imati ovoga naše sportaše bočare na paraolimpijadi. Marko, prije 4 godine ti i Nikica Kasnić osvojili ste Kup Hrvatske. Što možemo očekivati ove godine? Da, evo, to je bilo prva naša natjecateljska godina i odmah smo osvojili kup. Što je jako veliki uspjeh ove godine, se normalno nadamo nekim medaljicama, ali prije svega treba pokazati dobru i kvalitetnu igru na terenu, a uspjeh će doći onda. Zagrebačka županija je zapravo partner vašem savezu osoba sa invaliditetom i sredstva koje izdvajamo iz proračuna Zagrebačke županije u iznosu od 300.000 kuna mislim da su uistinu respektabilna sredstva. Kao sportašici, kakvi se dojmi? Zaslužujemo i duboki respekt. Nogometaši Istre 1961 zadržali su prvoligaški status, iako su uzvratne utakmice baraža za popunu prve lige izgubili u gostima od Varaždina 1-0. Puljani su prvoj utakmici potrećamo pobijedili 3-1. Nogometaši Islanda poraženi su na domaćem terenu u Reykjaviku od Norveške 3-2 u prvoj pripremi utakmici za svjetsko prvenstvo u Rusiji, na kojem su Islanđani u skupini sa reprezentacijom Hrvatske. Island će do početka svjetskog prvenstva odigrati još pripremnu utakmicu i to protiv Gane. U pripremnoj nogometnoj utakmici odigrano u Londonu na Wembley, Engleska je pobijedila Nigeriju rezultatom 2-1.
Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy, masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Preventivno djeluje kod profesionalnih i rekreativnih sportaša. Masažni gel od konoplje, od sada u ljekarnama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Katolički bogoslovni fakultet, ključna je znanstvena i visokoobrazovna ustanova za područje teologije, religijskih znanosti, religijske pedagogije i katehetike te crkvene glazbe. Najstarija hrvatska visokoškolska ustanova u kontinuitetu djeluje gotovo 7 stoljeća. Katolički bogoslovni fakultet. Istaknite se kad je važno. Sutra vam večernji MUP daruju reflektirajuću trakicu za bicikliste. Budite vidljivi i sigurni u prometu. Ne propustite sutra večernji list. 13. In Music Festival predstavlja Queens of the Stone Age, Nick Cave and the Bad Seeds, Interpol, Alice in Chains, David Byrne, St. Vincent i mnogi drugi. Najpovoljnije ulaznice nabavite do petka 18.5. Sve što ti treba za odličan početak ljeta. 25. do 27. lipnja. Vidimo se! Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Zamislite svijet u kojem sve bebe bezbrižno spavaju. Svijet bez neudobnosti, neroze, svijet bez iritacije i crvenila. Probudimo se! Nova revolucionarna Violeta Double Care pelena štiti od iritacije i crvenila, te čini da se vaša beba osjeća kao u najmekšem zagrljaju. Double Care Violeta, kako bebe kažu. Fakultet organizacije i informatike obrazuje najstručnije kadrove u području informatike i informacijskih tehnologija, kao i ekonomije, organizacije, komunikologije i srodnih područja. Izvrsnost u obrazovanju, znanstveno-istraživačkom radu i transferu znanja. Fakultet organizacije i informatike Sveučilišta u Zagrebu. Došli smo do samog kraja, poštovani gledatelji. Hvala lijepa što ste bili s nama. Vidimo se za tjedan dana. Hvala našim karatašima i rukometašima KTC-a iz Križevaca. Vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav! Uej! Opa, poklon si dobio, bravo!